Sjedinjenih američkih država, prema mnogima, je vrlo mlado gledano historijski. Naime, kažu da amerikanci nemaju svoju historiju, za razliku od evropljana, azijata i drugih. Ne bih prenagli u zaključcima. Na jugozapadu američke države Illinois nalazi se takozvani Cahokia nacionalni park. U tom parku postoji 200... 50 piramida. Neke od njih su stepenaste, neke od njih su prave. Piramide su prekrivene zemljom i travom. Sve što nas uče o tim piramidama je krivo. Arheolozi ih nazivaju mounds. Mound je zemljana gomila. Međutim, ovdje nemamo samo zemlju, već imamo četiri vrste građevinskog materijala. U gradnji piramida koristane su blokovi pješčara, kamen, šljunak, pjesak, kad bi završili građevine, sjekli bi kvadrate od zemlje i trave, okretali ih naopako i prekrivali ove objekte. Zatim nazivao ih Kahokija Mounds. Kahokija je jedno minorno indijansko pleme koje je došlo na ovu lokaciju u 17. stoljeću, nemajući nikakve veze sa graditeljima piramida. Kada dođete na lice mjesta, nalazi se tamo jedan vrlo lijepi muzej kojeg su Amerikanci platili 30 milijuna dolara nekoliko decenija unatrag. 30 milijuna tadašnjih dolara. A muzej je ispunjen likovima polunagih indijanaca koji su predstavljeni kao graditelji piramida u razgovoru sa arheolozima na licu mjesta saznao sam da oni nisu radili nikakve arheološke radove niti iskopavanja na moj upit o postojanju tunela prostorija podzemnih voda rekli su da nemaju takvih podataka kad sam pitao zašto kažu dva razloga prvi jako je teško dobiti dozvole a drugi arheološka iskopavanja su jako skupa ovdje je riječ o državnom nacionalnom parku dakle ne privatnom što znači da bi država morala imati interes da vidi ko su graditelji piramida i koja je bila njihova svrha. A s druge strane, tvrdnja da je arheologija skupa je tačna, ali Američka je jedina svjetska supersila koja bi sigurno mogla naći svoj interes u pretvaranju jedne arheološke lokacije u svjetsku turističku atrakciju. Tko su graditelji piramida? Jasno, nisu bili evropljani koji nikada nisu gradili piramide. Niti američki indijanci koji nisu imali takve permanentne građevine. Jer su bili nomadi i uvijek su se zajedno kretali sa bizonima i za stadima bizona koji su im predstavljali izvor hrane i drugih potrepština. Svih 250 Kahokia piramida imaju orientaciju prema kosmičkom sjeveru osim jedne, najveće, koju nazivaju Monk's Mount, Monk sveštenik. Naime, u 17. i 18. stoljeću na ovoj lokaciji su bili francuski sveštenici i prema jednom od njih je i nazvana ta velika piramida. U njenoj gradnji bio je potreban ekvivalent u građevinskom materijalu od 122.000 kamiona sa građevinskim materijalom. 122.020 tonskih kamiona. Orientacija te piramide nije prema kosmičkom, nego je bila prema magnetnom sjeveru u doba gradnje. Kao što znamo, postoji razlika između kosmičkog sjevera, koji je uvijek fiksno orijentiran prema našoj zvijezdi sjevernjači, koja se do duše mijenja, a magnetni sjever svake godine se kreće. Pomiče se između Kanade i Sibira i Natrag. Svake godine otprilike 40 do 42 km. Graditelji koji su znali prvo orientaciju prema kosmičkom sjeveru nisu bili primitivni. A ako su pri tome znali razliku između kosmičkog i magnetnog sjevera, bili su razvijena civilizacija Pretpostavljam da se ispod piramida nalazi mreža podzemnih tunela, da postoje podzemni vodeni tokovi sa postojanjem pješčara naravno vjerojatno postoji i kvarcni kristal. Drugim riječima, onda ove piramide dobivaju odlike energetskih mašina i zauvijek mijenjaju historiju sjedinjenih američkih država. Međutim, ovaj kompleks nije jedini. Čitava istočna strana SAD-a, od Ohaja do Misisipija, Alabame i Luizijane i natrag do Pensilvanije, je ispunjena takozvanim zemljanim gomilama. Najpoznatija od njih je zemljana zmija koja se nalazi u Ohaju. Izbilja u obliku zmije Zemljana gomila se kreće sa glavom u čijim ustima se nalazi jedan krug. Da li planeta, hrana, sunce i njen kraj završeta kao kod zmije. Mi danas znamo da postoje kosmički elementi za ovu zmiju, da ona zbilja na svojim prelazima koje pravi predstavlja idealnu lokaciju za posmatranje izlaska sunca za vrijeme ljetnog solsticija, s druge strane zalaska za vrijeme ljetnog solsticija, izlaska za vrijeme proljetnog ekvinocija, jesenjeg zalaska i također prati četiri najznačajnije lunarne faze. Ali čini se da prati i kretanje pojedinih zvjezdanih konstelacija. Tko je imao ta znanja? Od kosmosu, i astronomiji, da ih prikaže i na zemlji. Međutim, osim te zmije u Ohaju, samo u toj državi Ohaju danas postoji 42.000 sačuvanih zemljanih monumenata. Originalno ih je sigurno bilo preko 200.000. Većina njih je uništena tokom 19. stoljeća kada je formiran Smithsonian institut sa samo jednim ciljom da sakrije umjesto da kao muzejska institucija prikaže šta je ostalo od drevnih vremena. Postoje zapisi i iz zadnjeg kvartala 19. stoljeća u Chicago Tribune i drugim novinama gdje su razgovarali sa uposlenicima iz Smithsoniana koji su im potvrdili da je njihova namjera da uništete zemljane građevine među kojima je bio najveći broj tumulusa, konusnih vještačkih uzvišenja i da sav sadržaj, sav pokretni arheološki materijal, kao što su skeleti i drugi artefakti, sakriju u podrum Smithsonijana. Stoga one slike, obično posljedne scene iz filmova o Indiana Jonesu, kada nakon čitave trke dođu do dragocenih artefakata, smjeste ih u drvene kutije, i u tim posljednim scenama tu jednu drvenu kutiju unose u podrumske prostorije gdje postoje hiljade i hiljade takvih skrivenih tajni i tu ih ostavljaju skrivajući ih od pogleda javnosti. Te scene zapravo nisu fikcija. One su naša stvarnost i turna stvarnost jer kulturno nasljeđe planete pripada svima nama, a ne samo pojedincima ili elitama. Stoga još je dalek put na otkrivanju svih tajni koje se dešavale na površini naše planete.